U svijetu u kojem titule i moć često zasjenjuju istinsku veličinu, postoji jedno ime koje nikada nije tražilo slavu, a osvojilo je milijuna srca. U svijetu koji traži junake, kraljeve, slavne vođe, postoji jedno ime koje nadilazi sva druga, jedno ime koje mijenja živote, liječi srca i pobjeđuje smrt. Ovo je priča o najvećem čovjeku koji je ikada hodao ovom zemljom. Ovo je priča o Isusu Kristu. Danas te pozivam da zastaneš i poslušaš 15 činjenica o najvećem čovjeku koji je ikada hodao zemljom. Ako vjeruješ da prave vrijednosti još uvijek vrijede, pridruži nam se. Pretplati se na kanal Povratak pravim vrijednostima. Prvo, nije imao sluge, ali su ga zvali gospodarom. Jer on nije došao da mu služe, nego da služi i da dade svoj život kao otkup za mnoge. Sin čovječji nije došao da bude služen, nego da služi. Pokazao je da pravo vodstvo počinje u poniznosti. Drugo, nije imao diplomu, ali su ga zvali učiteljem. Njegove riječi nisu bile rezultat ljudske izobrazbe, nego izravno svjedočanstvo neba. Nikad čovjek nije tako govorio kao ovaj čovjek. Njegove parabole, jednostavne, a duboke, i danas oblikuju živote onih koji traže istinu. Treće, nije imao lijekove, ali su ga zvali iscijeliteljem. On je dodirom vraćao vid slijepima, podisao hrome, čistio gubavce i oslobađao opsjednute. On je naše bolesti ponio, naše boli nase uzeo. Njegovo isciljenje nije liječilo samo tijelo, nego i srca slomljena životom. Četvrto, nije imao vojsku, a ipak kraljevi su ga se bojali. Jer on je donosio istinu koja oslobađa, a istina uzdrmava prijestolja zemaljskih kraljeva. Herod se uplašio rođenja tog djeteta, a Pilat je drhtao pred njegovom tišinom. Peto, nije pobjeđivao u vojnim bitkama, ali osvojio je cijeli svijet. Njegovo oružje bila je ljubav, njegova pobjeda križ. U svijetu imate muku, ali hrabri budite, ja sam pobjedio svijet. I tisućljećima kasnije njegova pobjeda još odzvanja kroz vjekove. Šesto, nije živio u dvorcu, a ipak su ga zvali gospodarom. Njegov dom bio je gdje god su ga srca primila. Rođen u štalici, živio je među siromašnima. Rekao je, lisice imaju jazbine, ptice nebeske gnijezda, a sin čovječji nema gdje bi glavu naslonio. On je izabrao jednostavnost da bi bio blizu svakom čovjeku. Sedmo, nije vodio nacije, ali zvali su ga kraljem, jer njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta, nego kraljevstvo pravde, mira i ljubavi. Rekao je sam za sebe, moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Njegova vladavina počinje u srcima onih koji mu otvore srca. Osmo, nije počinio ni jedan zločin, ali su ga razapeli. Jer svijet zaslijepljen grijehom nije mogao podnijeti čistoću njegove svetosti. Njegova nevina patnja postala je cijena našeg otkupljenja. Deveto, pokopan je u grobnici, ali živi i danas. Jer smrt nije mogla zadržati onoga koji je sam život. Zašto tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, uskrsnuo je. On živi u srcima onih koji vjeruju i njegova prisutnost mijenja sve. Deseto, njegovo kraljevstvo nije od ovoga svijeta, ali leži u srcima onih koji vjeruju. Njegovo prijestolje je u svakoj molitvi, svakom činu ljubavi, svakom životu predanom njemu. 11. Govori o ljubavi i opraštanju i njegove riječi preobratile su milijune. Oče,
oprosti im jer ne znaju što čine. Samo ljubav koja prašta može preobraziti kamenita srca u izvore žive vode. 12. Ne nudi materijalno bogatstvo, ali ga smatramo blagom našeg života. Ne skupljajte sebi blago na zemlji, nego blago na nebu. Jer ono što on nudi ne propada, ne stari, ne umire. 13. Ne obećava ovozemaljsku moć, ali nemoćni su u njegovu imenu našli snagu. Sve mogu u onome koji mi daje snagu. U njegovu imenu slabi su postali jaki, izgubljeni su pronašli svoj dom. 14. Iako nije ostavio pisane riječi, njegova poruka ispunila je nebrojene stranice, jer svaka njegova gesta, svaka njegova riječ bila je evanđelje u hodu. Biblija je svjedočanstvo u životu Isusa Krista koji je promijenio povijest. 15. činjenica, u njegovoj slabosti mi pronalazimo snagu, u njegovoj patnji pronalazimo spas. Moja je milost dovoljna tebi jer se snaga u slabosti usavršuje. Njegova ranjenost donosi našu pobjedu. On i danas poziva u priču o iskupljenju, ljubavi i vječnom životu. On stoji pred vratima srca i kuca. Hoćeš li mu otvoriti? Evo stojim na vratima i kucam. Tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu. Ako se slažeš s ovim činjenicama o Isusu, ostavi like i komentar što bi ti još dodao. Isus Krist nije prošlost, on je prisutnost, on je budućnost, on nije samo priča, on je stvarnost koja spašava. Ako ti srce govori da je to istina, ne ignoriraj taj glas. Vjeruj, zastani, primi ga i živi ono za što si stvoren. Jer kad imaš njega, imaš zapravo sve. Vidimo se.